Mrkva je dvogodišnja zeljasta povrtlarska biljka. U prvoj godini stvara korijen namijenjen tržištu i preradi, a u drugoj stvara generativne organe, cvijet, plod i sjeme. Oblik i veličina korijena može biti različit što ovisi o sorti, međutim za ljudsku ishranu najčešće je korišten valjkast oblik. Usisna moć korijena je velika, pruža se prilično duboko u tlo, a na njemu se nalazi puno bočnih žilica. Za svoj rast zahtjeva blago kiselo tlo, pH od 5,5 do 6,5. Obrada tla treba biti kvalitetna, uz obavezno duboko oranje do 30 cm dubine. Tlo treba biti mrvičaste strukture, što ćete najbolje napraviti korištenjem freze. Nestrukturirana i teška tla, to jest glinovita tla, nepogodna su za uzgoj mrkve jer uzrokuju deformaciju korijena. Korijenasto povrće voli rahlu zemlju kako bi korijen bio lijep i ravan, pa zato i za mrkvu treba pripremiti rahlu gredicu. Uz treset i pijesak može se dodati i 1 do 2 kg zrelog stajnjaka na četvorni metar. Mi smo stajnjak dodali prije obrade tla tako da se ravnomjerno izmiješao u zemlju. Gredice smo nakon toga pograbili kako bi izvadili ostatke nekog korijena, krupnije kamenje ili neke druge nepotrebne materije. Nakon toga smo oblikovali gredicu na željenu veličinu. Mrkva ima skromnije zahtjeve prema toplini. Sjeme može proklijati i niknuti već pri temperaturi od 3 do 5 stepeni, no u takvim uslovima period nicanja je dosta dugačak. Mlade biljke nakon nicanja relativno su otporne na niske temperature i podnose mrazeve do -5 stepeni bez oštećenja. Optimalne temperature tijekom vegetacije mrkve su oko 18 stepeni. Kod dnevnih temperatura viših od 30 stepeni i naročito toplih ljetnih noći razvoj korijena je usporen. On ostaje tanak i kratak sa obiljem grubih celuloznih vlakana. U tehnološkoj zriobi korijen mrkve podnosi temperature do -3 stepena, pa se mrkva u područjima blage zime za potrošnju u svježem stanju vadi tijekom zime do ranog proljeća. Iako ima dobro razvijen korijen koji biljku može opskrbljivati vodom iz dubljih slojeva tla, za sigurnu proizvodnju tijekom sušnih perioda potrebno ju je navodnjavati. To se posebice odnosi na period tijekom nicanja do razvijenih 5 do 6 listova, te u vrijeme intenzivnog debljanja korijena, kada su potrebe mrkve za vodom najveće. Posljedice nedovoljne opskrbljenosti vodom početkom vegetacije su prorijeđen sklop, a ako sušni period nastupi tijekom intenzivnog debljanja korijena, on ostaje kratak, nepravilnog oblika i žilav. Mrkva se obavezno uzgaja u plodoredu koji iznosi 3 do 4 godine. Kao prethodni usjevi najbolje joj odgovaraju vrste povrća obilno gnojene stajskim gnojem, poput krompira, kupusa, paprike i graška. Mrkva može doći kao druga kultura poslije ranog graška ili ranog krompira. Sama gnojidba povećava prinos mrkve, a povoljno utječe na stvaranje željeza i karotina u korijenu. Dušična gnojiva utječu na sadržaj vitamina a kalijeva povećavaju sadržaj šećera i vitamina C. Fosforna gnojiva su također potrebna, ali ne utječu znatno na hemijski sastav korijena. Ako je tlo kiselo, treba unijeti vapna u količini 2 do 3 tone po hektaru, što ovisi od postotka kiselosti tla, gdje je opet neophodno spomenuti potrebu za samom analizom zemljišta. Dio umjetnih gnojiva unosi se u osnovnoj i predsjetvenoj pripremi, a ostatak u vidu prihranjivanja. Potrebna količina NPK gnojiva iznosi 150 do 200 kg po hektaru dušika, 300 do 400 kg po hektaru fosfora i 200 do 300 kg po hektaru kalija. Količina gnojiva ovisi o hemijskoj analizi tla i naravno teksturi tla.
Mrkva se može sijati od ranog proljeća, to jest početkom marta, pa sve do polovice maja, što ovisi o dužini vegetacije sorte i klimatskim uslovima. Sjetva se vrši u redove, a razmak između redova je od 35 do 40 cm i na dubinu od 1 do 1,5 cm, a razmaci sjemena unutar redova su od 5 do 8 cm. Ranija sjetva utječe pozitivno na prinos korijena te na sadržaj karotina i šećera u njemu. Nakon videa u kojem smo pripremali trake od papira sa sjemenom mrkve, mnogi su tražili da prikažemo i proces korištenja tih traka. Vrlo je jednostavno, pa smo u ovom videu prikazali kako koristimo trake i kako sijemo samo sjeme mrkve. Iskopali smo plitku gredicu koju smo dobro zalili, te na to spustili traku sa sjemenom. Ponovno smo dodali vodu preko trake kako bi osigurali dovoljno vlage za pokretanje procesa klijanja. Zagrnuli smo sve to sa sasvim tankim slojem zemlje. Na isti način smo posijali sjeme direktno u zemlju, pazeći koliko sjemena stavljamo da ne bude pregusta. To jeste malo sporiji proces i uvijek se stavi koje sjeme viška, pa se kasnije mora izvršiti prorjeđivanje. Iako nam to stvara dodatni posao, to je način na koji se do sada uvijek uspješno uzgajala mrkva. Ovakav način sijanja je nešto sporiji, pa je potrebno biti oprezan da se ne stavi previše sjemena, jer ćemo tako uštediti sjeme i nećemo ga morati bespotrebno čupati. I ovdje ćemo sjeme zagrnuti sa tankim slojem zemlje. Nakon sijanja obavezno je zalijevanje gredica da se osigura dovoljna količina vlage. Njega usjeva se sastoji u plitkom kultiviranju u svrhu rahlenja tla. Prorjeđivanje se vrši kada biljke imaju 2 prava lista. Zalijevanjem se povećava prinos korijena, no mora se paziti do koje tehnološke mjere se to izvodi iz razloga što višak vode smanjuje sadržaj šećera u korijenu.